Trigger point tehnika ili tehnika ključnih točaka jedna je od najučinkovitijih manualnih tehnika. Ključne točke ili trigger točke su nakupine veličine iglene ušice do veličine zrna graška koje se nalaze na sarkomerama mišićnim vlaknama u promjeru od 2 do 5 mm. Znači, tehnikom tretmana ključnih točaka nastojimo smanjiti napetost i bol u mišićima tako što ćemo ishemijom pritiskom na ključne točke uništiti, znači, te ključne točke, odnosno nestaće na tom mjestu. Napravimo ishemiju, pritisak, 10 do 15 sekundi, pustimo i biofeedbackom dobijemo, znači, povratnu informaciju iz CNS-a prema mišiću da se na tom mjestu mišića pusti.